mi bismo pogrešili ako bismo rekli da je sve gotovo i da smo sve ciljeve ostvarili. Naravno, sve ciljeve koje smo sebi zacrtali iz godine u godinu ostvarujemo i trudimo se da podižemo festival na svake godine po jednu lestvicu više. Naravno, osnovni ciljevi su ispunjeni, a to jeste da promovišemo tradiciju, očuvanje, prijateljstvo među decom, da stvaramo, znači, te veze koje su među decom važne u ovom uzrastu, ali naravno trudimo se da i dalje ovo bude manifestacija koja će postati od značaja za našu čitavu zemlju i za naš region ovdje.